najprije hvala vama što ste tu da medijski ispratite početak izgradnje dječjeg igrališta ovdje u mjesnoj zajednici u Novim Dvorovima. Nekoliko desetina igrališta koje je i sadržaja za djecu koje je izgrađeno na teritoriji naše Bijeljine. Ovdje je danas isto tako prilika da zajedno sa izvođačem radova, gdje je sprovedena kompletna procedura tenderisanja, odnosno javne nabavke, vrijednost navedenog igrališta u ukupnom iznosu od 92.000 konvertibilnih maraka i završetak radova je rok polovina oktobra, dakle vezano za nekih nešto oko mjesec i po dana, 45 dana rok za izvođenje radova. Dakle, na ovoj sada površini koja će vrlo brzo da sadrži ono što je nešto najljepše, to su sadržaji za našu dječicu. Hvala Bogu, u mjesnoj zajednici u Novim Dvorovima ona obiluje sa igrom, sa pjesmom, sa druženjem i mi ćemo i dalje nastaviti da radimo sve posvećeno i odgovorno za naše sadašnje i buduće generacije i na ovoj ovdje parceli će biti naravno dječje igralište u sklopu igre za mali fudbal, također mobilijar, klupe i svakako sprave za djecu, klackalice, ljuljaške, tobogani. I ono što je važno jeste da u ovom narednom periodu tokom izvođenja radova jeste i svakako hortikulturno uređenje. Ono što je, evo, pored prije neki dan kada smo imali početak otvaranja gradilišta na izvođenju još jednog dječjeg igrališta u mjesnoj zajednici Ledinice Račanska 12, mi i za naredni isto tako period nastavljamo da i u drugim mjesnim zajednicama isto tako počinjemo i završavamo sa gradnjom dječjih igrališta, jer nam je zaista mnogo važno upravo mjesta gdje će se sabirati naši mališani i gdje će, naravno, družeći se, stvarajući najbolje uspomene, pazeći jedni svakako na druge i da imaju ono što nam je krajnji cilj, najsrećnije moguće djetinjstvo, jer jedna lokalna zajednica, grad, opština, država je bogata onoliko koliko ima dječjih osmijeha i ostvarenih svih prava djeteta, to je i pravo na igru, pravo na druženje i na što kvalitetniji sistem obrazovanja, što smo svakako u juče osnovnoj školi u Dvorovima dogovorili nove investicione korake, a to je i saniranje krova koji prokišnjava na fiskulturnoj sali u osnovnoj školi u Dvorovima. Već nas u narednom periodu očekuje potpuna rekonstrukcija krova, postavljanje termoizolacione fasade i novog sistema grijanja na toplotne pumpe i naravno ono što svakako Dvorove kao veliku mjesnu zajednicu krasi jeste i epitet pobjednika festivala Znanjem, igrom i pjesmom kroz našu Sembjeriju. I s tim u vezi, juče su isto tako započeti radovi u sklopu Doma kulture, prevashodno kulturno-umjetničkog društva Dvorovi, gdje su zaista sa svojim folklornim umjećem pokazali da su pravi ambasadori Bijeljine gdje god da se pojave. I ono što je naša dužnost, odgovornost, jeste da unapređujući i njihov također rad, obezbjedimo bolje uslove nego što su oni sada, a Dom kulture u Dvorovima isto tako jedan u nizu domova kulture koji je započeto i u drugim mjesnim zajednicama i završeno renoviranje, ali svakako jedan u nizu domova kulture gdje se decenijama nije ulagala financijska sredstva. Sve te stvari mijenjamo i naravno okrećemo da novu stranicu, novo poglavlje, to je da se društveni život vraća u mjesne zajednice, da se ljudi druže, da se okreću jedni ka drugima i da jedni za druge tu živimo i jedni zbog drugih svakako pružajući prave pozitivne primjere i prenoseći iste takve te primjere na
buduće generacije, odnosno generacije koje treba tek da stasaju i da žive što srećnije, kvalitetnije i zadovoljnije. Hvala vam. Koliko je rekao što je uloženo, ste spomenuli? Ovdje što se tiče samog visine izvođenja radova, to je iznos od 92.000 konvertibilnih maraka sa PDV-om. Evo, u sklopu i hortikulturnog uređenja, behaton, staza, tartan, površina, dječijeg igrališta, odnosno igrališta za mali fudbal i svakako ove prethodne sprave za dječju igru i razanudu koju smo već spominjali. Jedna cjelokupna funkcionalna cjelina gdje će se ovdje za 45 dana, dakle polovinom oktobra, čuti još glasnije i jače dječja graja, igra i razanuda. Znači kraj oktobra? Polovinom oktobra završetak radova.